S nama je gospođa Silva, direktorica Artisana Hrvatska. Uh, dobar dan. Dobar dan. Uh, prvo, ali nam možete ukratko opisati uh, što je Artisan, od je Artisan Artisan uh, i od kud dolazite? Znači, firma Artisan osnovana je 2007. godine u Tešnju kao nastavak tradicionalnog, jedno, tradicionalne priče uh, stolarije uh, čostomić. Uh, koja je htjela napraviti jedan uh, korak dalje i proširiti se znači globalno. Znači, htjeli su uh, uh, nisu se htjeli zadržati samo na trvište Bosne, nego i lići dalje u svijetu. Jel nam možete reći što vaše proizvode čini posebnima? Vidljivo su drugačije od drugih, pa jel nam možete kratko opisati? znači mi smo težili da napravimo namještaj koji je ujedno oku a i a, ruci a, fin mekan organskog oblika a, kojeg je ajmo reći i teže iskopirati cnc mašina osna koju koristimo je prvi dio u izradi našeg namještaja ali ono što nas čini drugačijim od drugih je taj završni moment znači ruka našeg majstora artisana. E, prirodne završne obrade. U principu, osim industrijske proizvodnje, imate i finalnu obradu rukom. Tako. tako Svakog proizvoda. Svakog proizvoda. Tako. I svaki proizvod je jednostavno um, unikatan, jer ne možete dobiti dvije iste stolice. Svaka ima svoju neku nesavršenost ili savršenost. Kako god to. A to onda objašnjava zašto su svi lenkasti proizvodi i, i ugodni za... Za... <laughs> da, tako je. Da. A, pa evo, je imate neki spektar boja koji koristite isključivo za vaš brand? A, ili koristite kao generalno... Jeste li custom made brand ili ste generalno a, industrijski brand? Znači, mi u našoj ponudi nudimo sedam vrsti drveta. Uh, američki orak, Europski orak, uh, krast, javor, jasen, trešnju i brijes. A pored uh, izbora drveta nudimo i razne uh, završne obrade ulja koje toniramo ili ne toniramo, ovisi sad šta klijent želi. Veliki je spektar kombinacija i kastomizacija isto tako. Znači naš stol možete naručiti u bilo kojoj dimenziji. Znači sve se radi po vašoj želji. Imamo kataloške, naravno, dimenzije, ali imamo i modifikacije. Skoro 95% proizvoda se može modificirati, tako da... Koliko imate dizajnera u... pod svojim rukama? Pa, svi su vanjski, znači u firmi nemamo dizajnera, osim mene. <laughs> <laughs> to je to tlušeno, ono, uh, Ali radim i za artisanima. U Hrvatskoj za njih deset godina. Znači i vi ste uključeni u dizajn proces. Sada imam paklod. Jel možete još da kraj spomenuti neke zanimljive detalje iz dizajn procesa? Iz dizajn procesa? Pa evo, na primjer, zadužena sam za taj dio da um, ajmo reći, skoro i na dnevnoj bazi dobivam razne dizajne ono, prijedloge iz cijelog svijeta. I to je ono, stvarno je spješna priča jer ono ima svega, ono baš svega i svačega. Dizajneri nekad i ne vide kome šta šalju, pa pošalju onako, ne znam, staklene stolove i, i ne znam, metalne <laughs> proizvode, <laughs> da i <it>, tvašta. <laughs> Tako da je to baš svješno. Dobro, ali nastavit ćete u svom smjeru s drvetom, naravno, samo drvo i to. To je što info nas odvaja. Mm, drugi. Ok. Ništa, hvala vam puno. Hvala vam. Da.